Evo imamo trenera Dubrave, vječitog spasitelja koji je uletio u najnezgodnijem trenutku. Može molim vas komentar nakon ovih 90 minuta? Pa je, trenutak je vrlo nezgodan, međutim ja sam privremeno rješenje, nemam ja ovih ambicija, ovako kad završi utakmica koja je mogla otići na našu stranu, u samoj završnici vrlo diskutabilna odluka, međutim s obzirom na uvjete, danas vrućinu, svi su zavredili barem bod, ako ne, jer korektna igra s jedne i druge strane, mi turbulentan tjedan, tako da su dečki ipak to izvukli. Evo imamo trenera Rudeša ovdje, možete molim nas samo podijeliti s nama prve dojmove nakon utakmice? Čestitke mojim momcima na odličnom angažmanu u utakmici, dobro otvaranje Dubrave, poveli su ono na početku 1-0. Mi smo nastavili smo s planom igre kakav smo imali prije utakmice, do kraja utakmice uspjeli smo izjednačiti. Imali smo drugo poluvrijeme priliku skroz krenuti utakmicu u svoju korist na 2-1. Nažalost nismo uspjeli pogoditi prazan gol i Dubrava je uspjela to kazniti i povesti 2-1. Na kraju mi smo izjednačili, mislim na kraju realan rezultat i zaslužena podjela bodova. Tako, oba dvije momčadi su imale po jedan udarac u okvir gola, tako da možda je ipak realan rezultat. Pa da, zahtjevna utakmica, vrijeme izazovno za igrače, tako da sigurno je bilo dosta zahtjevno, ali kajem ništa, to su normalni uvjeti, moramo se na to naviknuti i da svoj maksimum ispunjavati zadatke i mislim da trebamo sada ispraviti malo greške koje smo imali, biti bolji u tome i idemo dalje okrenuti na novoj utakmici. Prva utakmica je uvijek najteža u sezoni. Vrijeme nam je to dosta otežavalo. Očekivali smo 3 boda, ali nas je presjekao taj rani pogodak. 2 puta smo se vraćali, pokazali karakter i na kraju mislim da smo zaslužili više od ovog boda i idemo dalje i ovo nam treba biti poticaj za dalje. Hvala iz utakmice u utakmice ćemo rasti i nadam se da će to biti sve dobro. Hvala vam lijepo i sretno dalje.